Zahnstolz. Zahnstok. Zahnstocher. Zahnstocher bi bilo nešto što nešto drži. I nemam pojma što je bilo zahn. Stolc, pa to ne znam. Momentalno sam zbunjen, pa ne mogu da govorim. Probosti. Na neku stolicu, nemam pojma. Nešto kao čačkalica. Tako je, bravo, bravo. Bok, i mi smo se vratili, doduše u nešto izmijenjenom sastavu. Prva ovogodišnja emisija Grada za mene u sljedećih 20 minuta donosi. Kako su second hand shopovi postali popularni u Hrvatskoj? Tko je sve bio na prosjedu na Markovom trgu? Te kako je prošlo treće skateboard natjecanje? Second hand shopovi. Iako su u inozemstvu popularni već 10 godina, u Hrvatskoj je interes za njih porastao tek posljednjih nekoliko. Zašto je do toga došlo te koji profil ljudi u njih zalazi, doznajte u sljedećem prilogu. Kvalitetni, a jeftini. Neki tvrde da je za procvat trenda kupovine u second hand shopovima krivac recesija, dok su drugi uvjereni kako je riječ o povratku retro mode. Studentica Ivona Puljević nakon dolaska u Zagreb počela se oblačiti upravo u jednom od njih. Kad sam došla u Zagreb i kad sam čula da se za jako nisku cijenu može nabaviti jako dobar komad odjeće, odlučila sam to probati i tako sam otkrila par mjesta u Zagrebu gdje se može nabaviti jako kvalitetna i dobro očuvana odjeća za niske cijene. Cijene se kreću od 5 pa do 100 kuna, ovisno o tome što kupujete. Postoje second hand shopovi koji imaju samo ekskluzivnu odjeću, ali su u njima cijene nešto veće. Ljudi često imaju krivo mišljenje o second hand shopovima. Puno ljudi vidi to oko mjesta gdje kupuju samo siromašni ljudi koji, ne znam, nose staru robu i odrapani su cijeli, ali to je zapravo, ja kad uđem tamo, ja vidim puno mladih cura kako kupuju i isto tako fashion forward cure. Second handovi su u Zagrebu kvartovski raspoređeni. Trešnjevka, Črnomerec, Kvatrić. Franka Soldo, vlasnica jednog od njih, objašnjava zašto je roba toliko povoljnija. Pa za početak to je rabljena roba, znači njezina početna cijena je već odavno isplaćena i u stvari ovo je nus produkt. I samim time ta cijena u početku niti ne treba biti toliko skupa. Markiranu ili ne markiranu, robu nabavljaju iz različitih dijelova svijeta što utječe na njenu originalnost, ali i cijenu. Svaki dobiveni artikl prije stavljanja na police prođe kroz kemijsku dezinfekciju. U samoj ponudi tih suplajera, odnosno dobavljača, vi imate različite kategorije robe. Znači, sukladno time različite su i cijene. Što više oni procesuiraju tu robu, roba će biti skuplja. Odem u second hand dućan ili dućane čisto da pogledam kakva je ponuda, jer smatram da se za vrlo nisku cijenu može naći zanimljivih komada što odjeće, što obuće. Ne idem u second hand shopove jer mislim da roba nije toliko kvalitetna i da nije toliko jeftinija. Idem u second hand shopove, da, ono, svaki dan skoro pogledam malo nešto ima novo, sin tam van dan, malo se pogledam jakšice i te fora, ono, baš super. Baš si misle da je unutra roba koja je trash i koja nema nikakvu ni marku ni ništa, zapravo se unutra prodaje jednaka markirana odjeća kao što se prodaje u trgovačkim centrumu. Osim uštede, originalnost i unikatnost su ti koji privlače sve veći broj korisnika second hand dućana. Budući da je retro in i kupaca ne nedostaje, ovo je zasigurno jedan od onih trendova koji će dugo držati naše sugrađane. Na spomen zagrebačkih šestina vjerojatno ćete pomisliti na šestinski kišobran, baš onakav kakav je gradonačelnik poklonio vojvotkinji od Cornwalla prilikom posjeta Zagrebu. U šestine se veže jedan misterij. Iza šestinskog groblja nalazi se ulaz u kompleks podzemnih vila iz 18. stoljeća. Postoji priča da je u taj ulaz prije 20 godina upao jedan Zagrepčanin. Nije mu bilo traga pa su ga dvojica prijatelja odlučila potražiti. Jedan od njih nije se vratio, a drugi je izgubio dar govora i preminuo dan poslije. Bilo da je priča istinita ili lažna, neće biti novih žrtava. Ulaz je zatvoren i označen kao privatno vlasništvo. Sad kruži priča da su u tom podzemlju vinski podrumi. Pa živjeli! Kao reakcija na zatvaranje balkanske rute za izbjeglice, prošli je tjedan na Markovom trgu održan prosvjed podrške.
Glavnu parolu "Otvorite vrata" izvikivale su nevladine udruge, a podržalo ih je i 300 građana. U samom centru zbivanja bile su i naše novinarke. Prošlo je skoro pola godine od prvog izbjegličkog vala, a europske zemlje se i dalje ne mogu usuglasiti oko njihovog zbrinjavanja. Unatoč stalnim raspravama o mogućim rješenjima, vlasti uzmiču od odgovornosti. Ipak, skupina nevladinih udruga odlučila je upozoriti na nehumanost takvog postupanja s izbjeglicama. Znam da ljudima dosta i rata i svega, ali moraju biti svjesni da ovo danas što žive, ovo što danas oni žive je uzrok svega onoga što nam se dešavalo u prošlosti. Tako da dignite ljudi glas, izađite na ulice, reagirajte, nemojte biti inferiorni, mora vas se ticati. I nam možete reći zašto ste večeras izašli na ulice? Pa zato što ne mogu više gledati tu ljudsku patnju. Znam, ljudi uvijek pate i to su sitnice, ali ovo je užas. Upravo se nalazimo na Markovom trgu gdje je prije par minuta završio prosvjed protiv zatvaranja takozvane Balkanske rute. Prosvjed je nastao kao reakcija na donesenu saborsku odluku da se zatvore granice Hrvatske u potpunosti. Činjenica je da su granice već zatvorene, tako da u Idomeniju trenutno imamo količinu ljudi prilike veličine Makarske i u Grčkoj u roku od već tjedan dana, dva tjedna očekujemo brojku od 60.000 ljudi. Ne očekujemo da će ljudi prestati dolaziti. Od zatvaranja granica niti jedan imigrant nije službeno ušao u Republiku Hrvatsku. A oni koji su se u tom trenutku našli u kampovima čekaju da ih vrate u Srbiju, odakle će nastaviti svoj put. Ja mogu samo u svoje ime govoriti, ja znam da ću otići na teren, da ću raditi sve što je u mojoj moći pa da barem jednom čovjeku pomognem. Ne znam za ostatak, ali mogu samo govoriti u svoje ime. Tako da što se meni tiče, idem dalje, ja ću pomoći koliko mogu. Jelena Leman, 20-godišnja, je studentica iz Francuske. Svoje Erasmus iskustvo na Fakultetu političkih znanosti započela je prije 3 tjedna. S nama će se družiti sve do lipnja, a u razgovoru nam je otkrila što zna o Hrvatskoj te nas naučila nešto novo i o Francuskoj. Jelena Leman prva je koja dolazi sa francuskog sveučilišta u Nancyu. Tamo studira ekonomiju i sociologiju. Do sad je posjetila Englesku, Ameriku i Italiju, a bavi se i gimnastikom. Njen dolazak u Hrvatsku zainteresirao je brojne njene kolege, pa vjeruje da će biti tek prva u nizu. Now we're going to try your knowledge about Croatia and possibly teach you something new. We're going to play a quiz. Okay? Okay. So the first question. Do you know which HBO series was filmed on the Croatian coast? Game of Thrones. Nice. Yeah. Croatia has more than 1,000 islands, true or false? Right, yeah. True? Yeah, true. 1,246. What is the name of Croatian president? Do you know that? Oh, no. It's a woman, no? Yeah, it's a woman. It's Kolinda Grabar-Kitarović. Zagreb holds the title of best Christmas market, true or false? True. Which Croatian product makes men look better in a suit? Yes, the thing. Yes, the tie, necktie. Yeah, tie. Okay, so let's play Pride and Prejudice. Let's break some stereotypes about French people. I will name some of the stereotypes and you can tell us is this true or false about French people. First, French people refuse to speak English. It's not that they refuse, it's they can't, like, it's hard to, because it's hard to learn English in France. So yeah. They want to, but
It's hard. It's hard. Second, fashion is really important for all of France. Not all, but mostly of the French, yeah. Yeah. They eat a lot of cheese, drink a lot of wine, and smoke a lot of cigarettes. Wine, yes. Okay. Cheese, yes. Cigarettes, yeah. Yeah. Yeah, so it's not a stereotype so no, much. No, that's true. Fourth, Parisians are rude and arrogant. For me, yes. Yeah? I think Parisians. You're not from Paris. No. French people are great lovers. Yes, I can say yeah. Okay, now when we have broken down some of the stereotypes, how about we learn some French? Okay. First, hello, like bonjour. Bonjour. Yeah. Good. Merci, thank you. Merci. Okay, I know that. Can I have one beer? Yes, yes, can you tell me that? Est-ce que je pourrais avoir une bière? Oh my god, yeah. A little slower. Est-ce que je pourrais avoir, avoir une bière? Une bière. Thank you, dear Yelena, for being here with us and teaching us all we have to know about France. It was a real pleasure. Thank you to invite me. Prije samo nekoliko godina u Nazorovoj ulici mogao se vidjeti pravi prizor iz horora. Oronula i zapuštena vila s razbijenim prozorima iz koje dopiru čudni zvukovi. Vila je izgrađena 1903. godine kao prva kuća na jednom od najelitnijih brda u Zagrebu. Projektirao ju je zagrebački arhitekt Viktor Kovačić za bogatu građansku obitelj Auer. Za vilu Auer godinama je kružila priča da je opsjednuta duhovima, zbog čega su brojni bivši stanari poludjeli. Priče o opsjednutosti vile potekle su zbog činjenice da je sagrađena na tadašnjem Rokovom groblju. Nakon smrti Auerovih u jednom trenutku stanari su bili psi lutalice, koje je tadašnja vlasnica dovodila kući. Vilu je 2008. godine po cijeni od 1,6 milijuna eura kupio osnivač Plavog oglasnika Zdravko Raškaj. Njegova obitelj nije se bojala duhova, a u novouređenoj vili žive od 2013. godine. Ove subote profesionalci hrvatske skateboard scene zajedno s brojnim mladim nadama odmjerili su svoje snage. Tako su neki novi talenti dobili priliku za pokazati se, a oni stari potvrdili su svoj status. Slomljene daske, lomovi i druge ozljede nisu jedino što je ovogodišnje natjecanje imalo za ponuditi. Padova i jaukanja ni ove godine nije falilo. Već treću godinu zaredom zaljubljenici u ovaj ekstremni sport nalaze se u predvorju Kina SC kako bi privukli nove članove. Jedan od najzaslužnijih za višegodišnja druženja potječe iz starije generacije još uvijek aktivnih skatera. Nažalost, u Zagrebu nismo baš dobro riješili naše pitanje, odnosno nije riješeno. Neki gradovi u Hrvatskoj jesu, ali ovdje stanje koma. Mislim, tu smo već treću zimu za redom. Naime, još uvijek nemamo skatepark pravi koji mi zaslužujemo i koji je namijenjen za naše skatere. A sudeći po brojci od 50 natjecatelja koji su tu večer zapalili publiku svojim trikovima i itekako su ga zaslužili. Sudački je žiri imao težak posao, pogotovo u finalu mlađe kategorije, gdje su natjecatelje pokazali zavidan nivo u skateri. Razlika između ove godine i prošle godine znači nebo i zemlja, stvarno. Ove godine više klinaca došlo, prijavice, svi su se potrudili i stvarno su pokazali da imaju muda za skakat stepenice i rukopad. Stvarno. Da, evo, razina sketanja puno veća, bolja. Odaziv puno jači. No, i najmlađi sudionik natjecanja, dečko kojeg su ovogodišnji suci nazvali mladom nadom Hrvatske i pomladkom skejta, također nije oduševljen razinom angažiranosti koju pruža grad kad je riječ o ulaganju u ovaj zanimljivi sport. Ne želi niko napraviti, mi sami radimo skate parkove zato što želi grad jednostavno napraviti. Oni su nama već obećali skatepark, ali ništa toga, počeli smo sami graditi. Što se tiče mračne strane svih ekstremnih sportova, sportskih ozljeda, više zabrinjavaju Antonijeve roditelje nego njega sama.
ima dosta ozljeda u stvari, gotovo svaki dan nešto natučem i stegnem, čak je bilo i nekih lomova. A eto, roditelji reagiraju, nisu baš najsretni zato kad stalno samo molricama i to, ali njima je jednostavno najbitnije da se ja zabavim i da ja radim ono kaj volim, tako da prihvaćaju to na svu sreću. Roditeljima ovih upornih klinaca želimo još puno strpljenja i razumijevanja. Samo se nadamo kako će do iduće godine i idućeg natjecanja ovi marljivi klinci napokon dobiti svoj pravi skate park na kojem će moći dalje razvijati svoje talente. U sklopu promotivnih aktivnosti uoči europskih sveučilišnih igara u ponedjeljak 15.3. na zapadnom dijelu Jaruna započela je sadnja 300 sadnica stabala koji će predstavljati 300 europskih sveučilišta na nadolazećim igrama. Prve sadnice posadili su gradonačelnik Bandić i brojni sportaši, a vrijedna ekipa komunalnog poduzeća nastavila je posao. Uz ovih 300 simboličnih sadnica posadit će se još 200 dodatnih stabala oko Jarunskih jezera. To bi bilo sve od nas. Nadamo se da ste uživali i da ćete do sljedeće emisije i vi uočavati zanimljivosti koje Zagreb nudi. Gledajte nas i pratite na društvenim mrežama. Bok!